Osam obnovljenih, a četiri nadograđene učionice, kuhinja s restoranom te prostorije za produženi boravak rezultat su višemjesečnih radova na rekonstrukciji i nadogradnji osnovne škole Laped. Silna je radost u našim hodnicima ovih dana, a naročito smo i zahvalni zato što se sve ovo događa u godini kad ćemo mi svečano obilježiti 70 godina postojanja naše škole. Novi prostori neće dugo zjapiti prazni. Jako brzo će učenici u nove učionice, čekamo samo opremu. Oprema je bila također zahtjevan posao jer smo željeli nešto novo, moderno, sukladno vremenu u kojemu jesmo, a opet smo željeli i voditi računa o novcima, nismo željeli pretjerivati. A grad Dubrovnik na rekonstrukciju je potrošio sljedeći iznos. 7,5 milijuna kuna ukupna investicija, ali mislim da će zadovoljstvo djece i roditelja biti vrijednije od novaca koji smo uložili u obnovu škole. Nama je ta vertikala obrazovanja najvažniji dio projekta gradske uprave koji radimo već punih 6 godina. Znači, od vrtića koji smo povećali preko 50% broj djece u vrtićima do osnovnih škola gdje polako idemo ka jednosmjenskoj nastavi. Inače, grad Dubrovnik je osnivač 6 škola, stoga se nastoji jednako sagledati problemi na cijelom području. Tako smo zapravo i nastala je ova škola što tiče Lapada. To su bile potrebe koje smo vidjeli da bi se zapravo mogla odvijati slično standardima, odnosno što više uvažavati standarde koji su na snazi. Projekt obnove osnovne škole Lapad uključivao je i poboljšavanje sigurnosne situacije. Strah od potresa i nekih drugih elementarnih nepogoda uvjetovao je da krenemo u rješenje i tog problema. Dobili smo 10 novih izlaza, sigurnosnih izlaza. To nas uistinu čini zadovoljnima i kroz cijelu školu je provedena vatrodojava. Za sljedeću godinu grad Dubrovnik planira novi projekt i to na dogradnju područne škole Montovjerna.